Sve više zlostavljanih žena koje zaštitu traže u sigurnim kućama, kojih nema dovoljno u Bosni i Hercegovini 8, 5 u Federaciji, 3 u Republici Srpskoj. Sigurne kuće su u Sarajevu, Bihaću, Mostaru, Zenici, Tuzli, Banja Luci, Bijeljini i Modriči. Bilo bi dobro, kažu, da ih ima u svakoj županiji. No iz udruga koje brinu o sigurnim kućama kažu kako ni jedna žrtva nije vraćena zbog nedostatka kapaciteta. Što se tiče Tuzlanskog kantona, poslije nemilih događaja uvijek bude povećan broj žrtava, odnosno institucija koje traži smještaj u sigurnu kuću. Mi smo nakon Gradačca u našoj sigurnoj kući, koja je jedina za Tuzlanski kanton, imali sigurno 15 osoba koje su bile smještene samo iz lokalne zajednice Gradačac. A da ne govorimo o ukupnom broju, mi smo do sada od početka godine imali 80 smještenih žena i djece koji su smještene u sigurnu kuću, a na godišnjem nivou otprilike imamo 100, 206. Potpisivanjem ugovora o suradnji s Ministarstvom za ljudska prava i izbjeglice u ukupnom iznosu od 100.000 maraka, svaka sigurna kuća dobit će po 12.500. Sredstva su namijenjena za pokrivanje troškova takozvanog hladnog pogona sigurnih kuća do kraja veljače iduće godine. Naravno da to nisu dovoljna sredstva i danas u razgovoru sa ženama koje vode te sigurne kuće, ja sam pokrenuo inicijativu gdje ćemo svim općinama i gradovima u Bosni i Hercegovini poslati dopis, zahtjev, molbu da se sve jedan grad, sve jedna općina uključe. Imamo 100-150 općina i gradova u Bosni i Hercegovini, samo kad bi svaka po 1000 planirala u budžetu, to su dodatna sredstva od 150.000 maraka za ovih 8 sigurnih kuća. Ono na čemu mi svakako radimo i radit ćemo sigurno i u buduće jeste da obezbijedimo trajno finansiranje sigurnih kuća, da ne bude pravilo ili ponekada dobijamo neka sredstva na kojima se zaista zahvaljujemo, ali da to bude zakonska obaveza i da nemamo te vrste probleme. Predstavnice udruga koje brinu o sigurnim kućama u Bosni i Hercegovini kazale su kako imaju povećan priliv djece bez roditeljske pratnje, a koja su preživjela neki oblik nasilja. Kako su kazali, na godišnjem nivou imaju puno primjera gdje su se žene odvažile na taj korak prijavljivanja nasilja i gdje su s podršku institucija izašle iz začaranog kruga. Pozvane su sve institucije od Centra za socijalni rad, MUP-a, tužiteljstva, da se aktivnije uključe u rješavanje ovog problema o kojemu se treba govoriti svaki dan, a sve to i zakonski adekvatno urediti.